to je pitanje za policiju, mislim, ono, nevjerojatno su to slučajnosti, jel tako, u istom noćnom klubu, sjetite se tada kako sam komentirao kad je došlo do ubojstva, znači, prvo pitanje koje sam postavio je bilo kako je uopće došlo, kako je uopće uneseno oružje u taj noćni klub. Pa se onda ispostavilo svašta kasnije u istrazi i vezano za postupanje određenih policijskih djelatnika itd. Da bi onda došlo do nove uskokove akcije gdje je upravo, čini mi se, vlasnik tog kluba targetiran. Da bi sada došlo do požara. Tako da to je pitanje za policiju, grad ne upravlja policijom i evo, nadam se da će se to ono, što prije rasvijestiti, to je svima u interesu u gradu Zagrebu. Mi da vi kakve informacije, jeste možda se čuli sa vlasnikom tog kluba? Ja da policiram sa vlasnikom kluba.